Dobro jutro svima. Za početak. Imali smo pred neki dan ovdje na mom YouTube kanalu live i doduše nije bio posebno najavljen, puno ljudi nije znalo, ali od sada pa nadalje ćemo češće raditi live-ove, češće ću odgovarati na neko od vaših pitanja, pa vas molim, vas koji gledate, pratite moj kanal, da se svakako pretplatite, da bi dobili opću obavijest da kada će biti moj live i da bi mogli sudjelovati sa pitanjima. Zato što sam onemogućio javno dostupno za pitanja, jer smatram da jesu teme koje jesu, malo ljudi to zanima, ne želim ove druge tamo javno jadne na YouTube opterećivati sa temama životnim koje ih ne interesiraju, a još više ne želim da oni koji uopće nemaju veze sa mnom, ni s mojim kanalom, ni s mojim radom, ni s vama koji ste sa mnom ovdje, da komentiraju i pričaju stvari koje ne razumiju. To je broj 1. Dakle, svakako se slobodno pretplatite dole, stisnite ono za notifikaciju jer će vam biti onda poslana obavijest kada će biti sljedeći live. A bit će češće. To je prva stvar. Druga stvar, na live-u sam dobio jedno interesantno pitanje koje smatram da će vas interesirati i koje smatram da je vrlo zanimljivo pitanje, i u buduće ću ta zanimljiva pitanja koje budete postavljali, te teme, svakako obraditi u videu jer vas očito to interesira. Dakle, pitanje je bilo pitanje intuicije. Šta je to u biti intuicija? I da li intuicija dolazi iz naše podsvijesti ili da li dolazi iz onoga svjesnog dijela na način u smislu kako smo se formirali kroz život, kroz naše iskustva, pa kao na temelju toga da li onda stvaramo intuiciju. Vrlo interesantno pitanje, idemo pokušati odgovoriti danas na to. Dakle, jedno bitno pitanje, pitanje intuicija. Što je to intuicija, od kuda dolazi i kako u biti djeluje na nas. Kao i obično, ja ću vam reći ono što ja znam. A to je da po onome što ja znam, intuicija je povezana, dakle, inače, riječ intuicija se dosta često razbacuje kao nešto posebno, kao nešto čudno, kao nešto neobjašnjivo. Međutim, intuicija je samo vanjski odjek našeg unutarnjeg stanja, našeg polja. Dakle, obzirom na to kako smo mi iznutra, tako će biti intuicija, ono što mi zovemo intuicija, to je predosjećanje onoga što bi se trebalo desiti izvana. Pa ukoliko ste iznutra, primjerice, jako vezani za život, ukoliko recimo iznutra ste jako ljubomorni, ukoliko iznutra ste jako uvredljivi, onda će vam intuicija govoriti da sačuvate ljudi, da sačuvate svih onih koji bi vam to mogli oduzeti. Ukoliko ste vezani za život, onda vam intuicija danas u današnjem vremenu govori da uzmete ovaj lijek koji vam se nudi, da se čuvate, da ne izađete nigdje van iz kuće. Dakle, obzirom na naše stanje iznutra, na našu dušu, intuicija je onaj odjek prema van. Sada, da li intuicija ima veze sa onim vanjskim dijelom u smislu naše svijesti i smjera u kojem smo išli u životu, dakle naših prošlih iskustava? Da kako? I da pače da ima. Dakle, obzirom na naše stanje iznutra, mi intuitivno, ili ako hoćete podsvjesno, biramo situacije koje su najbolje za naš razvoj, prije svega za razvoj naše duše. Dakle, naša intuicija će biti usmjerena u onom smjeru u kojem mi idemo iznutra. Pa naravno da neke događaje koji su se desili u našem životu, da li bili oni dobri ili loši, da će biti već iznutra ćete osjećati neke određene situacije na ovakav ili na onakav način. Dakle, ukoliko vam se recimo desilo to da su vas bližnji razočarali, da ste, ako ste jako recimo vezani za ljudsku ljubav, onda će vam intuicija govoriti, primjerice kao što nekima govori, da su svi muškarci svinje, da su sve žene iste, da
je to sve ludost, da se toga treba čuvati, pa će vam intuicija reći ovako. Daj ti rađe počni iskorištavati muškarce i žene, počni se iživljavati nad njima u tom smislu, dakle, od jedne do druge ili od jednog do drugoga, jer to ti je jedini način da te niko ne ostavi, da te niko ne razočara. Ako pričamo o onim intuicijama koje vam mogu spasiti život u kritičnim situacijama, pa vam kaže da jednostavno znate jedan put da trebate s autom skrenuti lijevo ili desno, neke ta intuicija odvede u smrt, nekima spasi život. Ja ću vam reći svoje iskustvo. Dakle, ja prije 10 godina i ja danas nismo iste osobe, dakle, jesmo isti izvana, malo smo se promijenili, ali iznutra je različita priča. Dakle, ono što je meni intuicija vodila u životu, vodila me uvijek u krivi smjer i ono što sam vam rekao u prošlom videu, zašto ja znam da za mene stvoritelj postoji, je zato što su mi uvijek gore, nakon moje krive intuicije, pomogli da dođem na pravi put. Dakle, shvatio sam da mene je intuicija osobno vodila u smjer u kojem je išla moja duša. Tako sam se klanjao ljudima, pa sam želio imati ljude oko sebe, prijatelje, neko ko će me obožavati, nekoga s kim ću se sjećati sigurno. Tako me intuicija vodila u životu prije u ljubavi, ljudskoj ljubavi, pa je moja ljubomora i vezanost bila ekstremno ogromna, pa sam uvijek dobio situacije u kojima su me od gore htjeli odvezati od toga, ja sam uporno gore, ne, ja sam dobar, ja nisam takav. I na kraju su me spasili, na kraju su me odveli na put gdje sam danas, sa mojom obitelji, sa mojom suprugom, mojim djecom, sa poslom koji radim. Dakle, ono što vam hoću reći, da li treba uvijek slušati intuiciju? Svakako. Intuicija je, možemo to nazvati, šapat vaše duše. Da odete u smjeru u kojem trebate ići. Ali, nemojte je zaboraviti. Da onaj smjer koji vi svjesno mislite da je za vas, ne mora uvijek biti najbolji smjer iznutra. Dakle, onaj smjer koji vi izaberete izvana, po vašem svjesnom dijelu, ne mora se uvijek podudarati s onim iznutra. Pa vas intuicija koji put može prevariti kada se uključi vaša svijest, pa recimo, birate dva posla, jedan vam je ljepši, ali nije siguran, daleko je, ne znate što će biti, ne znate koliko ćete tamo ostati, drugi je sigurniji, preko veze ćete doći tamo, imat ćete sigurnu plaću, ali vam se baš previše ne da to raditi, ali ćete svejedno raditi čisto zato što znate da je tu sigurno. Pa vas onda intuicija može voditi, dakle svijest, vas može prevariti, pa vam reći da odete tamo ipak gdje je sigurno, jer ako ste iznutra veliki control freak, ziheraš, onda će vas uvijek voditi u tom smjeru. Što je najbitnije razumjeti kod intuicije? Je da intuicija je naš najbolji vodič za razvoj naše duše. I tu dolazimo do vjere. Dakle, čovjek koji vjeruje u Boga, on vjeruje u to da je, prije svega, ja vam pričam o onom dobrom Bogu, ajmo se jedan put dogovoriti. Dakle, za mene je Bog onaj dobar. Ne onaj starozavjetski, nego onaj novozavjetski Bog. Dakle, za mene je Bog dobar. I to sam se, u to sam se uvjerio tisuće i tisuće puta, ne kod drugih ljudi, ne kod sebe, nego u životu samom. I odnosu na to kako se odnosimo jedan prema drugome, kako se odnosimo prema životinjama, prema svijetu, prema djeci, ja smatram da je Bog vrlo darežljiv, da nam uopće da da živimo ovdje. Dakle, šanse dobivamo iznova svaki put. Ako idemo tom logikom, naša intuicija iznutra će nas voditi u tom smjeru što će biti najbolje za nas, razvoj naše duše. Vjernik u svakoj situaciji vidi šansu za promjenom, u svakoj situaciji vidi pomoć, prije svega pomoć, čak u onom lošem. Dakle, kod vjernika loše ne postoji, postoji samo mogućnost za razvoj. Nevjernik, čovjek koji je vezan za ovo zemaljsko, koji se klanja ljudima, koji se klanja ljudskoj ljubavi, ljudskoj logici, taj u svemu vidi loše, taj u ljudima vidi spas i taj u sigurnosti vidi Boga. Dakle, ukoliko želite vašu intuiciju promijeniti u smislu razumjeti zašto vam se nešto dešavalo, pokušajte kada vam padne nešto na pamet ili dobijete intuiciju za nešto, pokušajte uopće ne puno uključivati svijest. Neka se desi što se mora desiti u tom smjeru i nakon mjesec, dva, tri, godinu, dve, tri, pet, vidjet ćete zašto je baš to bilo najbolje za vašu dušu. Ako uključite one svjesnosti i kažete aha, tu mi je ipak sigurnije,
E, to već nije vaša intuicija, to je vaša svijest, to je vaš strah, vaša želja za kontrolom i vaša želja da budućnost ispadne na kako vi želite da ispadne. Ima li kakvih pitanja za kraj? Nema, drago mi je. Dakle, još jedan put. Češće ćemo se, već smo prešli 3000 ljudi, što me jako veseli i raduje obzirom na temu i ovo što ja radim u životu, da ima uopće toliko ljudi koje to interesira. Dakle, moj cilj je ona šačica mala ljudi koja bude spremna promijeniti svoj život, da promijeni budućnost na bolje. Dakle, to su naša djeca, naši potomci, bližnji, prijatelji. Ako nas bude više, možda ćemo imati šanse za više. U svakom slučaju, češće ćemo raditi live-ove na YouTube-u, češće ću se družiti s vama, odgovarat ću na vaša pitanja tamo. Napravit ćemo povremeno neku temu live, zato vas molim sve vas koji gledate, a niste se pretplatili, da se pretplatite, da stisnete onu obavijest tamo, da možete dobiti obavijest kada će biti live, da možete sudjelovati i postavljati pitanja. Što se tiče intuicije, sve jasno. Meni intuicija govori da je dosta za danas. Sve najbolje vam želim, vidimo se u sljedećem videu. A vi slušate vašu intuiciju ili vašu svijest. Odluka je uvijek samo na vama.